Poštovani gledatelji, dobra večer. Ja sam Ilija Jandrić. Počinje Dnevnik N1. Nogometna groznica trese Hrvatsku. Sutra se u Moskvi očekuje 10.000 hrvatskih navijača. Kako će ih dočekati Rusi nakon Vidinog i Vukojevićevog pozdrava Ukrajini? Ukrajinski nogometni savez podržao hrvatske nogometaše, platit će kaznu za Vukojevića. FIFA pak istražuje novi video Vidinog slavlja u kojem pije pivo i pjeva narodnjake. Evo što još donosimo u Dnevniku. Kraj drame na Tajlandu. Nakon 17 dana svi dječaci i trener spašeni iz potopljene špilje. Drugog dana samita u Londonu raspravljalo se o budućnosti Zapadnog Balkana. Sporazum između Grčke i Makedonije predstavljen kao model za rješavanje otvorenih pitanja među zemljama u regiji. Uživo smo u Londonu. Zbrinjavaju se građani čije su kuće srušene ili oštećene u klizištima. U tijeku postupak obnove kuća u Hrvatskoj Kostajnici, u svoj novi dom obitelji će useliti na jesen. Osipa se most nezavisnih lista. Marko Vučetić, zapamćen po govoru o Istanbulskoj, izbačen jer nije dolazio na sastanke kluba. On poručio, most je sve dalje od nezavisnih zastupnika. Sutra se u Moskvi očekuje najmanje 10.000 hrvatskih navijača na polufinalnoj utakmici svjetskog prvenstva između Hrvatske i Engleske. Dok se reprezentativci pripremaju za utakmicu života, u medijima i dalje odjekuje pozdrav Ukrajini, zbog kojeg je Domagoj Vida dobio opomenu, a Ognjen Vukojević izbačen iz stručnog stožera. Tek će se vidjeti hoće li zbog toga izostati ruska dobrodošlica hrvatskim navijačima, no Vida i Vukojević zato su dobili snažnu podršku iz Ukrajine. A objavljena je još jedna snimka Vidinog slavlja nakon pobjede nad Rusijom. FIFA je objavila da provjerava ima li u njoj političkih poruka. Slava Ukrajini! Filmić Slava Ukrajini brzo je dobio svoj nastavak. Već je dobio i svoj radni naslov Beograd gori. Beograd gori, ajmo! Nije Vida po svemu sudeći mislio na paljenje Beograda, kako su neki brzo i nemušto pročitali, već na prije svega noćni život na ugostiteljski objekt u Kijevu, gdje se skupljaju Hrvati i Srbi i na njegovog vlasnika. Jovane, brate, ljubi sve, čao, pusa Bog! No šteta je već napravljena, Ognjen Vukojević je već izvan priče, a ovo s Vidom nije posebno dobro sjelo domaćinima. Sol na ranu, što bi se njih ticalo. Tu smo se narušili imidž, ok, pokazalo se već da određeni mediji su, pa možemo reći, stali u obranu Vide, da je to bilo nepromišljeno, da on igrao tamo 5-6 godina, ima prijatelja, ali u konačnici nepotrebno. Ja sam siguran da tu nema nikakve politike, da je to čista jedna euforija koja je ono zahvala svojim prijateljima u Ukrajini, su oni tamo dugo, a što se tiče da je to neka politika, ja ne vjerujem u to. No bilo politike ili ne, može li ovakva izjava utjecati na sigurnost naših navijača u Rusiji? Ta je podrška mogla dovesti do puno veće bure, na svu sreću nije. Vidjet ćemo naših ljudima jako puno tamo. Istina je, ovo je do sad možda, ma ne možda, sigurno najbolje organizirano svjetsko prvenstvo. Iz ukrajinskog veleposlanstva stiže i pojašnjenje spornog pozdrava Slava Ukrajini. Slava Ukrajini, to bi se na hrvatski prevodili kao živjela Ukrajina. I tu nema nikakve nacionalističke poruke ili nekakve negativne konotacije. U međuvremenu priča je stigla i do ukrajinskog parlamenta. Predsjednik Nogometnog saveza Ukrajine ušetao se tamo, pozirao s hrvatskim insignijama i ponudio hrvatskom dvojcu čak i posao. Zaraz v nas je četka pozicija. Imamo jasan stav, podržavamo naše prijatelje, ponudili smo i pravnu i financijsku podršku i Vukojeviću i Vidi. Nogometni savez Ukrajine kompenzirat će Vukojeviću kaznu koju mora platiti. Ako želi, ponudit ćemo mu i radno mjesto u našem nogometnom savezu. Sutra na utakmicu stiže i smjena političke elite. Umjesto predsjednice, premijer i predsjednik Sabora rade i razliku u stilu i pristupu. Pa neću se isticati, postoje pravila po kojima se treba ponašati u svečanoj loži. Kako se imate spremno?
Imam spremne kockice, neću vam sašiti nikakvo crveno odijelo, bit ću u ovakvom odijelu, ako bude moguće stavit ću si neki šal, dres, vidjet ćemo. Ja bi najradije navijao među navijačima, ali mislim da moramo poštovati protokol, moramo poštovati domaćina, zemlju domaćina, organizatore. Politika i sport opet će se i na polufinalnoj utakmici miješati i mjeriti je li i koliko pređena granica. Petar Štefanić, N1. Po više reakcija idem uživo u Moskvu gdje je reporter sport kluba Neven Cvijanović. Neven, evo, očekuje se najmanje 10.000 hrvatskih navijača u Moskvi. Što ih očekuje? Je li Vidin i Vukojevićev pozdrav Ukrajini okrenuo Ruse protiv Hrvatske? Dobar vam dan, srećan pozdrav iz Moskve. Pa mislim da nije. Mislim da je domaćin ipak još uvijek naklonjen Hrvatskoj, iako naravno ovi događaji, ti videi koji su se pojavili u posljednje vrijeme nisu napravili nikakvu uslugu hrvatskoj reprezentaciji i Hrvatima ovdje u Rusiji. Naprotiv, napravili su i štetu jednim dijelom, jer ovdje se i u medijima dosta govorilo o tomu. No, ipak s druge strane, barem ovako u razgovoru s običnim ljudima na cesti, s Rusima u svakodnevnom životu, bilo u dućanu ili u nekim kafićima ili bilo gdje drugdje, kažu da i dalje navijaju za Hrvatsku nakon što ih je Hrvatska izbacila sa svjetskog prvenstva, da im je Hrvatska simpatična zemlja, da imaju i druge veze sa Hrvatskom. Mnogi od njih su bili u Hrvatskoj na moru ili u nekom drugom turističkom obliku, a ovaj potez, kao što sam već rekao, definitivno nije nam napravio nikakvu uslugu i u najmanju ruku, najblaže rečeno, je bio nesmotren. Se mi ipak utakmici, onom najvažnijem događaju, kakve su zadnje vijesti iz hrvatske reprezentacije? Nažalost, nemam vezu s vama, dakle, nisam čuo pitanje ukoliko ste mi ga postavili, ali dakle, što se tiče trenutačnog stanja ovdje i hrvatske reprezentacije u Moskvi, kao što znamo, reprezentacija je doputovala u Moskvu još jučer. Pripremamo se za taj ogled protiv Engleske, s druge strane, koja je također, po ovome što čujemo, barem danas je Southgate imao konferenciju za novinare, spremna za taj susret. Oni nemaju nikakvih problema sa ozlijeđenim igračima, sve je u najboljem redu, za razliku od nas, jer Šime Vrsaljko, kao što smo čuli, ima problema i najvjerojatnije Vrsaljko neće biti u početnoj postavi sutra, barem po ovim najnovijim vijestima koje sam ja doznao isto ovako preko medija. Vidjet ćemo što će reći Zlatko Dalić na konferenciji za novinare, je li to i službeno potvrđeno, ali po tim, kažem, novim vijestima trebao bi ipak Čorluka biti povratnik u prvu postavu, u zadnju liniju. Vida bi se trebao preseliti na desni bok, Čorluka u sredini sa Lovrenom, s tim da i Kramarić više ne bi bio u prvoj postavi, već bi igrali sa Brozovićem u sredini, jedna postava 4-1 sa Mandžukićem u napadu. Evo, toliko što se tiče o toj nekakvoj konkretno igračkoj pripremi za ovaj susret. Hvala ti, bio ovo uživo iz Moskve, reporter sport kluba Neven Cvijanović. Navijačka groznica trese Hrvatsku. Mnogi će sutra raditi skraćeno kako bi mogli navečer gledati utakmicu, a oni najsretniji krenuli su put Moskve. Idemo uživo do Strossmayerovog trga, jedno od javnih okupljališta na kojima se prate utakmice. Tamo je naš Antonio Baković. Antonio, koliko treba kuna za put na polufinale u Moskvu i koliko Hrvata si je to uspjelo priuštiti? Pa naravno, kao što si kazao, navijačka groznica trese Hrvatsku. Mnogi navijači žele podržati reprezentaciju na njezinom putu prema samom finalu svjetskog prvenstva, tako da je interes za ovu sutrašnju utakmicu u Moskvi doista velik. No, do ulaznica nije jednostavno doći, to smo znali i ranije, međutim to se sada ponovno potvrdilo, jer FIFA je nogometnim savezima Engleske i Hrvatske dodijelila 8% ulaznica od ukupnog broja mjesta
koje prima stadion Lužnik i u Moskvi. S obzirom da on prima 80.000 ljudi, jednostavnom računicom možemo doći do broja od 6.400 ulaznica za jedan i drugi nacionalni savez. No, postoji i ona druga opcija koja se zapravo jučer i dogodila. Dio ulaznica koje su neutralni navijači kupili, vraćen je FIFA, pa je tako Hrvatski nogometni savez još jučer u prodaju pustio dodatnih 3.000 ulaznica druge i treće kategorije. Ove ulaznice druge kategorije nešto su skuplje, one koštaju nešto više od 3.500 kuna, dok ove ulaznice treće kategorije se mogu kupiti za 2.100 kuna. Toj cijeni naravno treba pridodati i cijenu čarter letova. One također variraju ovisno o tome koji operator turistički ih iznajmlje, ali kreću se negdje od 7.500 pa sve do 9.000 kuna. Eto tako, za taj jednodnevni izlet u Moskvu treba će izdvojiti i do 10.000 pa i nešto više kuna. No, bez obzira na to, na Lužniku se očekuje i 10.000 navijača Hrvatske i sigurno će Vatreni imati jako dobru potporu. Za one koji nisu u stanju iskeširati, da tako kažem, taj iznos, za oni koji si to ne mogu priuštiti, ostaju i dalje trgovi, ostaju i dalje navijačke fan zone poput ove u kojoj se ja nalazim. Atmosfera u tim navijačkim zonama je fantastična, vidjeli smo to na prošlim utakmicama Hrvatske nogometne reprezentacije, možemo kazati kako je gotovo stadionska. Ipak vremenska prognoza za sutra ne ide na ruku onima koji žele gledati utakmicu Hrvatske reprezentacije na otvorenom, jer očekuje se kiša u pojedinim dijelovima Hrvatske. Međutim, unatoč tome, svi mi koji navijamo za Hrvatsku reprezentaciju, da sutra dođe do dobrog, pozitivnog rezultata, jednostavno želimo samo da hrvatski reprezentativci ne dožive hladan tuš na Lužniku, a mi ćemo se ovdje nekako i snaći protiv te kiše. Ovdje u navijačkom fan korneru Fudbalerka organizatori su se domislili i tom problemu, pa su odlučili svim onima koji dođu ovdje pratiti utakmicu dodijeliti i prigodne kabanice. Hvala ti, bio ovo uživo sa Strossmayerovog trga u Zagrebu, Antonio Baković. Za cijelu situaciju oko nogometne reprezentacije i Ukrajine, novinari su u Londonu pitali premijera Plenkovića koji sutra ide na utakmicu u Moskvu. Mislite li da je opravdano udaljavanje Vukojevića zbog slava Ukrajine? Pa ja mislim da to... nogometnog saveza. Ja iskreno u toj rečenici koja je otprilike isto što kao kad bi rekli živjela Hrvatska, ne vidim ništa sporno i dapače, mislim da je on sve to pojasnio kao i Vida, i držimo se sada nogometa. Ja mislim da je ovo vrijeme za nogomet i za sport. A tko će biti prvi finalist svjetskog prvenstva doznaćemo večeras, nakon utakmice u kojoj se sastaju Francuska i Belgija. Momčad Roberta Martineza pokazala je klasu izbacivši Brazil u četvrtfinalu, a osim toga radi se o ekipi koja je dosad na prvenstvu zabila najviše golova, čak 14 u 5 utakmica. S druge strane, Francuska je u četvrtfinalu izbacila Urugvaj, a prema kladionicama je i najveći favorit za osvajanje naslova prvaka. Ove dvije momčadi sastale su se dosad 73 puta, Belgija je slavila 30 puta, a Francuska 24, dok je 19 utakmica završilo neodlučenim rezultatom. Jako respektiramo kvalitetu koju posjeduje Francuska. Poznavanje između ovih dviju momčadi je veliko, jer brojni igrači igraju redovito jedni protiv drugih u nacionalnim ligama. Neki od njih čak i dijele svlačionicu. Zato mislim da je u ovoj utakmici potrebno biti usredotočen i najbolji što se može biti. Mislim da je Belgija najkompletnija momčad u svim aspektima igre i to je pokazala tijekom turnira. Imaju obranu, imaju napad, kontru, dobro se brane u skoku, jaki su u svemu. Imaju sve što je potrebno da budu velika momčad. To je fantastična generacija i morat ćemo odigrati veliku utakmicu da bismo ih pobijedili. Toliko o svjetskom nogometnom prvenstvu, nastavku i ostale priče dana. Spašeno je svih 12 tajlandskih dječaka i njihov nogometni trener koji su 17 dana bili zatočeni u špilji. Njihova avantura počela je kao inicijacija u svijet odraslih, a pretvorila se u borbu za preživljavanje.
Dječaci stari od 11 do 16 godina ušli su u špiljski sistem Tang Lang 23. lipnja zajedno sa svojim 25-godišnjim trenerom, nakon što su odradili nogometni trening. Zbog žestoke kiše i vode koja je počela poplavljivati špilju, sigurnost su potražili dublje unutar špilje. I tamo ostali sljedećih 17 dana. Tako je počela nevjerojatna operacija spašavanja dječaka. Četvorica su izvučena u nedjelju, četvorica u ponedjeljak, a ostala četiri i njihov trener danas popodne. Osjetio sam veliko olakšanje kada sam čuo da su spašeni. Oni su mi poput braće. Vijest o njihovom nestanku pokrenula je ogromnu potragu u kojoj je sudjelovalo više od 1000 ljudi, dok je nekoliko svjetskih stručnjaka za špiljsko ronjenje doletjelo na Tajland kako bi pomogli. U akciji spašavanja sudjelovalo je više od 90 ronioca, njih 50 došlo iz inozemstva. Svi dječaci i trener prevezeni su u bolnicu gdje će ostati u izolaciji najmanje tjedan dana. Uspjeh ove misije proizašao iz jako dobre suradnje cijelog svijeta, Tajlanđana i stranaca. Svima nam je jako drago zbog ovog uspjeha. Želim se zahvaliti svima koji su pomogli. Nažalost, drama na Tajlandu u ranoj fazi odnijela je i jedan život sa sobom. U želji da pomogne, bivši pripadnik specijalnih postrojbi Tajlandske ratne mornarice vratio se za vrijeme godišnjeg odmora. Uvjeti u špilji su teški. Nakon što je postavio boce s kisikom, Samarn se onesvijestio dok je plivao natrag tražeći put. Njegov kolega pokušao mu je pružiti prvu pomoć, ali on više nije reagirao. Danima su stručnjaci naglašavali opasnosti ronjenja u špiljama. Višesatni put u mraku, često i suprotno od toka vode, kroz vrlo uske prolaze, čak i za iskusne ronioce, nije lagan put. It's hard work. To je težak posao. Osjećaj je stravičan ako niste navikli na nešto takvo. U špilji su nakon dječaka ostali još liječnik te trojica tajlandskih mornaričkih specijalaca koji su bili s njima od njihovog pronalaska. Međutim, i oni su sada na sigurnome. Svijet je odahnuo. Mateja Dominiković, N1. U Londonu je održan summit Europske unije i država Zapadnog Balkana, na kojem je Hrvatsku predstavljao premijer Plenković. U Londonu je naša reporterka Tina Jelin Dizdar. Tina, koji su zaključci ovog summita? Dakle, konkretnih zaključaka nema. Tako bi rekla, osim da će se nastaviti raditi na berlinskom procesu, na opređenju regionalne suradnje i na svemu onom što nosi berlinski proces. Dakle, danas, drugog dana samita koji je okupio šefove vlada Zapadnog Balkana i članice Evropske unije koji su uključeni u berlinski proces, razgovaralo se sa Terezom May, između ostalog sa Angelom Merkel, upravo na temu sigurnosti vanjske politike i unapređenju regionalnih odnosa. Posebna pažnja bila je posvećena migracijama. Osim onih ranijih izjava, dakle, da se treba unaprijediti regionalna suradnja po ovom pitanju, dakle, konkretnih zaključaka sa samita nismo imali. Ili, kako je to kazao jedan od sudionika danas, zašto uvijek novinari očekuju neke spektakularne zaključke, dovoljno je da analiziramo ono što se provelo u proteklih godinu dana. Otprilike, na tom fonu je izjava Andreja Plenkovića. Hrvatska za vrijeme svog predsjedanja želi ponovno u fokus staviti naše susjedstvo i stoga sam i ovaj put najavio 2020. drugi summit toga tipa u ovoj aktualnoj konstelaciji lidera i Europske unije i zemalja regije. Pa nisam primijetio da je ovdje danas bilo išto sporno, imali smo rasprave kako to uobičajeno na ovoj razini, potpisani su svi ti dokumenti i mislim da su oni dobro pokrili teme i dobro susjedstva i svega onoga što se raspravljalo na nižim razinama do ovoga samita. Ono na čemu smo najviše danas proveli vremena je bilo prije svega rješavanje određenih bilateralnih problema koji su dugi niz godina konkretno opterećivali odnose Grčke i Makedonije i na neki način vidjeli ste i sami na početku i po fotografijama da je ovo prvi veliki sastanak nakon tog dogovora i stoga sam ja u svom govoru pozdravio činjenicu da će NATO sutra na samitu u Briselu pozvati Makedoniju u članstvo. Mislimo da je to dobar potez za međusobne odnose, ali i za stabilnost cijelog jugoistoka Europe. Zapravo, ako trebamo tražiti nešto konkretno, to su ove tri deklaracije koje su potpisane. To je deklaracija o nestalim osobama, deklaracija o ratnim zločinima i deklaracija o unapređenju regionalne suradnje. Potvrdio nam je uz ostalo Andrej Plenković. Ona izvijestila je Tina Jelin Dizdar.
Ministar rada i mirovinskog sustava Marko Pavić saborsku raspravu o izmjenama zakona o mirovinskom osiguranju iskoristio je kako bi objasnio ciljeve najavljene mirovinske reforme. Istaknuo je kako deficit mirovinskog sustava godišnje iznosi 17 milijardi kuna i kako je cilj reforme da mirovine sadašnjih i budućih umirovljenika budu veće. Taj deficit će se s godinama povećavati, ići će na 19,2 milijarde. Prema tome, u nacionalnom programu reformi upravo jedan od ciljeva je održivost javnih financija. Nitko neće nikome uzeti privatne račune. Po inicijalnom prijedlogu nudi se izbor umirovljenicima. I dalje ostaje da te naznake koje nagovještavate o pravednosti u budućem vremenu, više ljudi vjeruju u Angelu Merkel i da će par godina rada u Njemačkoj stvoriti bolju budućnost nego svi napori vlade premijera Plenkovića i vas osobno. Pokušali ste u jednom PR govoru opravdati ono što se ne može opravdati. Dakle, nakon 90-ih, kada je HDZ privatizacijskom pljačkom uništio gospodarstvo, smanjio broj radnih mjesta za 400 tisuća, zbog čega imamo danas tako skromne mirovine, vi pokušavate prodati jednu novu pljačku u vrijednu 90 milijardi naših umirovljenika, istovremeno ucjenjujete hrvatske građane, hrvatske umirovljenike, nudeći im da ćete im dati povećanje od 27% ukoliko se odreknu svega onog što su štedili cijeli svoj radni vijek. Vi sad mislite čopiti sve te novce iz drugoga stupa, staviti državi u džep i umirovljenicima tek uz taj uvjet povećati mirovinu od 27%. Reforma bi bila nešto drugo, a to je unapređenje onoga što je prije 16 godina započeto. Ono što je namjera vlade i što svi zajedno moramo učiniti je povećati standard naših umirovljenika, a ono što je još važnije to je povećati kontrolu nad onima koji upravljaju sredstvima umirovljenika, odnosno sredstvima koje oni izdvajaju. Ne zbog toga što sam ja bio dio jednih vlada, nemojte govoriti da niko ništa nije poduzimao. Pogledajte masu sredstava, koliko se povećala za isplatu mirovina i nemojte zaboraviti, gospodine ministre, da je vraćen dug umirovljenicima i to baš za vrijeme HDZ-ove vlade. Prema tome, lijepo vas molim, nemojte govoriti da nijedna vlada nije ništa poduzela. Dok u konzultacijama koje traju među vladajućima najviše šanse za mjesto prvog čovjeka Hrvatske narodne banke ima dosadašnji guverner Boris Vujčić, dio oporbe i dalje ga proziva tvrdeći da mu je mandat obilježen propustima. Ivan Lovrinović iz stranke Promijenimo Hrvatsku još je jednom optužio Vujčića za gubitak 2,5 milijarde kuna, a na HNB-ovo objašnjenje da je riječ o posljedicama tečajnih razlika odgovara protupitanjem. Ako se komercijalne banke mogu zaštititi od valutnog rizika, zašto to ne može HNB? Ovdje vidimo da mi imamo dvije stvari koje su vrlo loše za Hrvatsku narodnu banku. Jedna je da se zadužila, znači da je vanjski dug dosegao 2 milijarde eura, a u isto vrijeme u 2017. godini oni su zabilježili povijesno najveći gubitak od 2,5 milijarde kuna u svom poslovanju. Hrvatska narodna banka je gubitkom od 2,5 milijarde kuna pokazala da ne zna upravljati valutnim rizikom, a kako će tek onda nas zaštiti građane od valutnog rizika? Pa zašto naše poslovne banke nisu, i one utječu i one rade sa devizama, imaju pozitivne i negativne tečajne razlike. Takve poslove rade sve središnje banke. Ali ovaj način opravdavanja svojih enormnih promašaja, to je naprosto neviđeno, da je netko napravio ovoliki gubitak u odnosu na ovakvu središnju banku, ovakve veličine, to bi rukovodstvo u uređenim državama već davno bilo najureno uz primjerene sankcije. Ovdje ja sad postavljam pitanje za guvernera Vujčića, da li se on smatra odgovornim za tisuće i tisuće, rekao bi na stotine tisuće građana koji su ovršeni, da li pod posredstvom švicarskog franka koji je jačao bez ikakvih parametara, što su oni u Narodnoj banci znali, da li pod posredstvom Raiffeisen zadruga koje su ilegalno djelovale na teritoriju Republike Hrvatske i do dan danas nitko nije kazneno odgovarao. A evo i odgovora iz HNB-a. Hrvatska narodna banka je, za razliku od komercijalnih banaka, izložena valutnom riziku jer njene međunarodne pričuve kao devizna sredstva, odnosno inozemna imovina, čine gotovo cjelokupnu imovinu HNB-a, dok je najveći dio pasive nominiran u kunama. Posljedica takve neusklađenosti valutne strukture, aktive i pasive HNB-a jest izloženost fluktuaciji deviznih tečajeva.
Na kapitalskim računima HNB-a u općim pričuvama stvoren je značajan zaštitni sloj većinom upravo na temelju pozitivnih tečajnih razlika. On je krajem 2016. prije smanjenja zbog negativnih tečajnih razlika u 2017. dosegao 13,8 milijardi kuna. Stavka kratkoročnih kredita u inozemnom dugu Hrvatske narodne banke, na koju se zastupnik Lovrinović referira kao na zaduživanje, odnosi se na kratkoročne repo poslove koje HNB provodi u sklopu upravljanja međunarodnim pričuvama. U posljednjih 10 godina repo poslovima je ostvarena dodatna zarada u iznosu od 10,9 milijardi eura, to jest oko 82 milijuna kuna. Nezavisni saborski zastupnik Marko Vučetić izbačen je iz kluba zastupnika Mosta. Službeno objašnjenje je da nije dolazio na sastanke. Vučetić je o svemu saznao od novinara. Poručio je da se Most toliko udaljio od nezavisnih zastupnika da više nije moguća ni pristojna komunikacija. Ovo nije uputa o stvaranju novog čovjeka, ovo nije uputa o stvaranju novog svjetskog poretka, nego je ovo uputa kako prestati biti nasilni u hrvatskom društvu i kako prestati nasilni prema ženama i prema djeci. I zbog toga kažem, kad bi se organizirao referendum u kojem bi sudjelovao čitav svijet i čitav svijet bio protiv ratifikacije, ja bih i dalje bio za ovu ratifikaciju. Ovako je Marko Vučetić, nezavisni saborski zastupnik s liste Mosta, objasnio zašto podržava Istanbulsku konvenciju i zaradio niz pohvala na društvenim mrežama. Istovremeno, većina njegovih kolega iz Mosta suzdržano je poručivala da će svatko odlučiti po svoje savjesti i u konačnici glasovala protiv konvencije. Od Istanbulske konvencije počinje ovo otvoreno razmimoilaženje između mene i Mosta. Dakle, tad je unutar jednog političkog entiteta koje poprima stroge desne strukture, oni su se suočili s nekakvim progresivnim politikama, politikama jednakosti, ravnopravnosti koje sam ja zastupao. Danas tvrde da podrška Istanbulske nije razlog zbog kojeg je Vučetić izbačen. Jednostavno on nije sudjelovao u radu kluba, nije želio dolaziti na sastanke, na svaki je sastanak bio uredno pozvan i željeli smo da da svoj doprinos, ali jednostavno kod njega nije bilo takve volje, a ja kao predsjednik kluba imam odgovornost prema ostalim zastupnicima koji imaju i privilegije, ali određene obveze i odgovornosti. Javnost, a i klub Mosta zna da sam ja volonter. Ja sam jedini zastupnik u klubu Mosta koji ne prima političku plaću. Mostu ne da smeta moja neaktivnost, nego njima smeta moja aktivnost. Vučetić je na Facebooku otkrio da je o izbacivanju iz kluba saznao od novinara, a njegova kolegica i potpredsjednica kluba zastupnika Ivana Lesardić-Ninčević poručila je da je u šoku zbog načina na koji je odluka donesena, kao i zbog toga što ni ona o njoj nije bila obavještena. Grmoja ne krije da je odluka njegova. Ja sam nakon konzultacije, nakon prvog razgovora s gospodinom Vučetićem od nekih sat i pol u petak ovdje u Saboru, kad sam vidio i tražio kod njega postoji li nekakav modus da se promijeni takav način ponašanja, donio određenu odluku, razgovarao sa zastupnicima u subotu na sastanku kluba, dobio potporu za to. Mostovi zastupnici danas su izbjegavali izjave, pa je tako i Miro Bulj prekinuo konferenciju za medije nakon ovog pitanja. Ja se bavim problemima svoje Dalmatinske zagore, telekomunikacija, zbog čega sam nekada i privođen aktivizmu. Znači, ja nisam član niti jedne stranke i moj put je jasan dok sam u parlamentu. Iako se nakon povlačenja Ivana Kovačića, odlaska Vlahe Orepića i izbacivanja Marka Vučetića teško oteti dojmu da se Most polako ali sigurno pozicionira kao desno-konzervativna politička opcija, vodeći ljudi Mosta to i dalje uporno demantiraju. Domagoj Novokmet, N1 Zagreb. Prošla su 4 mjeseca od kako je klizište u Hrvatskoj Kostajnici sa zemljom sravnilo 7 obiteljskih kuća. Vlada je obećala da će zbrinuti obitelji do kraja godine. Samo pukom srećom nitko nije stradao dok je klizište u Hrvatskoj Kostajnici u ožujku iz minute u minutu gutalo obiteljske kuće. Onima koji su izgubili krov nad glavom do kraja godine država bi trebala osigurati novi. Zadovoljni smo, bar ja jesam, mislim da su svi zadovoljni, pošto nam je ministar obećao da ćemo dobiti kuće do kraja 11. mjeseca, da ćemo biti u svojim domovima. Trebali bi dobiti kuće u državnom vlasništvu, a prije toga temeljito će ih se obnoviti i prilagoditi za život. Projekti obnove tih nekretnina već su završeni, uskoro se raspisuje natječaj za izvođače radova. Radovi bi trebali potrajati maksimalno 3 mjeseca.
pronašli smo kuće, projektiramo, idemo u natječaj i očekujemo da ćemo trajno rješenje za sve te ljude i stvarno useliti sve te obitelji do kraja jeseni. I omogućit će se svima da biraju onaj prostor koji je adekvatan njihovim potrebama, ali koji je svakako blizu. Velim, nijedna kuća nije udaljenija od 2 km. A ako će trebati riješiti javnu rasvjetu, ako će trebati urediti put, sve će to napraviti grad Kostajnica, gradonačelnik. U idućim tjednima Kostajničani koji su ostali bez domova trebali bi obići lokacije koje se nude. Gospođi Mariji, zbog godina važno je da bude blizu sadržaja koje koristi. Recimo da bude jedna pristojna kućica i što sam kazala da sam blizu doktora, da sam tu negdje u blizini trgovine, s obzirom što sam stara, živim sama, ćerka nije sam. I ministar i gradonačelnik uvjeravaju da će se voditi računa o svim potrebama mještana. Ministar ponavlja, novca ima dovoljno i to ne samo za Kostajnicu, već kada se govori o problemu klizišta i za cijelu Hrvatsku. Kojima su kuće oštećene, u kojima kuće nisu sposobne za stanovanje, Republika Hrvatska će rješavati stambena pitanja svima. Kad su asfaltirali načelnici i gradonačelnici sve ceste, nisu razmišljali o odvodnji oborinskih voda. Sada vide da to stvara dosta problema u klizištima i sada se više ne radi na taj način kad se projektira cesta. Oni koji su u nekoliko trenutaka izgubili sve što su godinama gradili, tek sada su svjesni da su u posljednji čas spasili živu glavu, ali i da njihov dom vjerojatno nikada više neće biti na istom mjestu. Kad mi nešto zatreba, pa pođem se nešto naći i onda toga nema. Znate, neku sitnicu, najobičniju. Prije sam sjetila, idem se uzeti medicinske rukavice, nešto sam radila prljavo i sjetila sam se, ja imam kao cijeli paket i onda se odjednom sjetim, aha, pa nemam ja to više. Oni koji su ostali bez svojih domova nadaju se da će jednoga dana, ako ništa drugo, na mjestima nekadašnjih kuća imati bar vrt ili voćnjak. Ana Mlinarić, N1, Hrvatska Kostajnica. U prihvatilištu Porin krenuli su pripremni radovi za adaptaciju koja se obavlja za tražitelje azila i dugo se čekala. Rekonstrukcija je zamišljena u tri faze, a s obzirom da trenutno Porin nije pretrpan, MUP tražitelja azila nije trebao seliti na drugu lokaciju, već samo u druge sobe, u drugo krilo zgrade. Cijelo je jedno krilo Porina ispražnjeno prije nego ga preuzmu majstori, jer 46 soba će se u potpunosti adaptirati i rekonstruirati. S obzirom da Porin trenutno nije prepun tražitelji azila, među kojima je Nebal Al-Halak, samo su premješteni u drugo krilo. Super je što su krenuli radovi. Uvjeti ovdje su dovoljno dobri, no da, treba pomoć i poboljšanja kako bi ovdje živjeli komfornije. Rekonstrukcija Porina zamišljena je u tri faze. Svaka bi mogla trajati oko 3 mjeseca i stoji oko 10 milijuna kuna bez PDV-a. Većina je financirana sredstvima Europske unije. Najveće je to prihvatilište u Hrvatskoj, postoji još ono u Kutini, a postoje navodno i planovi za izgradnju centra u Maloj Gorici. Ta se lokacija Centru za mirovne studije baš ne sviđa. Ako su smješteni na tako udaljenom području, isto tako su udaljeni od svih integracijskih aktivnosti i svih usluga koje su potrebne kako bi bili uključeni u društvo, a to onda negativno utječe ne samo na njih, već i na hrvatsko društvo u cjelini. Istovremeno Europa se ne bavi niti azilom, niti integracijom, već zaštitom svojih granica. Njemačka je predstavila svoj migracijski master plan koji bi trebao ograničiti ilegalno useljavanje, a i snižava azilantska prava kako bi ta zemlja postala manje atraktivna među tražiteljima azila. Njemačka planira izgraditi tranzitne centre blizu granice s Austrijom, iz kojih bi one koji su registrirani u nekoj drugoj zemlji tamo i vraćali. Poanta je odvratiti ljude već na samim granicama. Moramo postići dogovor s Italijom i Grčkom. S Austrijom je sve jasno za one koji su zatražili azil tamo. Leitmotiv je kombinacija reda i humanosti. Moramo pronaći balans u Njemačkoj. S jedne strane je spremnost za pomoć, s druge strane stvarne mogućnosti. Nema zemlje koja može primiti neograničen broj izbjeglica. Propas humanosti, tako je taj plan nazvalo njemačko civilno društvo, no o njemu će sasvim sigurno biti govora i na sastanku ministara unutarnjih poslova u Innsbrucku, na koji će sa svojim inzistiranjem da i druge zemlje preuzmu migrante spašene na moru stići i Italija. Na sastanak će i hrvatski ministar. Hrvatska nastavlja svoju politiku, dakle, zakonitih održivih migracija, ali nije i neće dopustiti ilegalne ulaske u Hrvatsku, bilo s koje strane oni dolazili. I mi smo zato sposobni i o tome ne treba previše brinuti.
Istovremeno, Austrija je uvela privremene kontrole na nekoliko mjesta na granici s Njemačkom. Tvrde da to nije reakcija na njemački plan, nego sigurnosno pitanje, s obzirom na dvodnevni sastanak ministara unutarnjih poslova koji se očekuje. Vanja Kranic, N1, Zagreb. Sve je spremno za još jedne dubrovačke ljetne igre koje počinju večeras. U Dubrovniku je naša reporterka Jelena Tešija. Jelena, pratila si generalnu probu otvaranja, što očekuje Dubrovčane večeras, ali i idućih mjeseci pol. Ilija, večeras Dubrovčane ovdje na Stradunu, odnosno ispred crkve Svetog Vlaha, očekuju uistinu puno pjesme, plesa, glazbe. Također ih očekuje i podizanje zastave slobode, dakle na Orlandov stup, ali i predavanje ključeva grada umjetnicima. Sve to dio ceremonije otvaranja dubrovačkih ljetnih igara 69. po redu. Režiju i scenarij potpisuje Saša Božić, a ove godine za 69. Dubrovačke ljetne igre naglasak je stavljen na publiku, odnosno na interakciju s publikom, jer su, kako kažu organizatori, za igre jednako važni umjetnici kao i sami građani, tako da će večeras dio građana Dubrovnika također sudjelovati u ovoj ceremoniji. U narednih mjesec i pol dana, odnosno u 47 dana, Dubrovčane ovdje očekuju istinu velik broj predstava, odnosno oko 80 umjetničkih i različitih glazbenih, folklornih, opernih i dramskih programa. Ovdje se očekuje oko 60.000 posjetitelja, kako domaćih, tako i stranih, koji će uživati u umjetnosti ovdje, jer grad Dubrovnik sada uistinu postaje grad umjetnosti. U samoj organizaciji Dubrovačkih ljetnih igara sudjelovalo oko 200 ljudi, a organizacija igara počinje, kako kažu organizatori, čim završe ovog godišnje ljetne igre, dakle 25. kolovoza. Sinoć se ovdje na Stradunu održala i generalna proba. To je za Dubrovčane poseban doživljaj, pa pogledajmo kako je to izgledalo. Stradun noću pun ko šipak. To znači samo jedno. Generalna je proba otvaranja dubrovačkih ljetnih igara. Za Dubrovčane je generalna proba mjesto glavnog događanja. Otvaranje ko dobije pozivnici. Uvijek mi građani nešto imamo svoje reći, oni svoje. Pa ovisi što su pripremili, može biti svakih reakcija. Nisam znala da su jučer bacili golf loptice duhovito i uvijek primjereno onome što građani razmišljaju. Pjesma i ples umjetnika na generalnoj probi privukli su i brojne turiste. Za sad mi se jako sviđa, nemamo ništa drugo u planu, došli smo ovdje provesti večer, nismo se dosad susreli s ovim. Jako sam sretna, volimo glazbu u Australiji i ovo nam zvuči jako dobro. Sviđa nam se i autentično hrvatsko kazalište, jako je uzbudljivo i super biti tu. Iako su sinoć gotovo svi bili na generalnoj probi, šušura po gradu ne nedostaje ni danas. U tijeku su i zadnje pripreme za svečano otvaranje, po 69. put. Dok mi je bio muž, nismo nikad fulali i on je bio ljetnim igrama. Hoćemo sve što je najkvalitetnije. Lijepo je jer ipak se nešto događa, nije ono totalna gužva, turizam, slikavanje i slično. Svaka im čast svima koji gotovo vode svima. Dobro, da. Super. Ove godine po prvi put na igrama će biti i sadržaj za one najmlađe. Radi se o jednoj plesnoj predstavi, inozemnoj, zatim o koncertu namijenjenog isključivo djeci, zatim jednoj glazbenoj radionici, jednoj likovnoj radionici i pripovjedaonici. Najave su za ove dubrovačke ljetne igre da će biti sjajne i po programu i po odazivu brojnih umjetnika, tako da mi je velika čast i zadovoljstvo da sam tu. Umjetnost se sada seli na dubrovačke trgove, ulice i tvrđave i vladat će gradom sve do 25. kolovoza. Jelena Tešija, N1, Dubrovnik. Igre će započeti večeras u 9 sati podizanjem zastave slobode na Orlandov skup. Ovdje se očekuje istinu velik broj Dubrovčana, ali i njihovih gostiju iz cijelog svijeta. A nakon same ceremonije svečanog otvaranja očekuje se također već tradicionalno i veliki vatromet. Uživo iz Dubrovnika izvijestila Jelena Tešija. I na kraju dnevnika pogledajmo kakvo nas vrijeme očekuje sutra, ali u nastavku tjedna.
Lijep pozdrav, dragi gledatelji, sve smo bliži polovini srpnja, ali ne i pravom ljetu, što više malo ćemo se i udaljiti. Potkraj dana i u noći približit će nam se hladna fronta sa sjeverozapada i destabilizirati atmosferu. U takvim okolnostima vidimo u noći će već biti kiše i pljuskova na krajnjem sjeverozapadu unutrašnjosti, ali u Istri i na Kvarneru gdje može i grmjeti. Munje bi sutra mogle parati nebo diljem unutrašnjosti gdje će, vidimo, veći dio dana biti tmurno i pljuskovito lokalno i obilnije na zapadu. U Slavoniji i Baranji prije podne će još biti sunčanih razdoblja i tek će se zapravo poslije podne naoblačiti. Oblaci će poštedjeti Dalmaciju, dok će sjevernije na moru od jutra biti tmurno, padat će kiša i pljuskovi. Iako vjetar prolazno može pojačati tijekom lokalnih nestabilnosti, sutra će biti, vidimo, uglavnom mirno u unutrašnjosti, umjereno vjetrovito duž obale gdje će puhati jugo-južnjak. Strujanje će definirati temperature i one će u noći i ujutro biti uglavnom od 14 do 18 na kopnu duž obale, nešto više od 19 do 22. Sutra će na moru u broju stupnjeva biti od 26-27 na sjevernom dijelu do 30-31, vidimo, u Dalmaciji. Na kopnu će biti svježije, osobito na zapadu, 22-28 na nešto sunčanijem istoku. Vrlo toplo i vruće bit će i u četvrtak, vidimo, i pljuskovito diljem unutrašnjosti, osobito na istoku, u gorju, prije podne, poslije podne i na sjevernom Jadranu. Lokalnih nestabilnosti bit će i u petak, većinom u gorju, dok bi subota trebala posvuda biti pretežno sunčana, vrlo topla i vruća. Gledali ste Dnevnik N1. Sve najnovije vijesti potražite na našem portalu te društvenim mrežama. Poštovani gledatelji, hvala na pozornosti. Ugodna večer.